Mario, Božja majko. Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji. Nije slučajno da crkva 13. svibnja slavi blaženu djevicu Mariju Fatimsku. Naime, 13. svibnja 1917. zbilo se prvo ukazanje blažene djevice Marije u portugalskom gradiću Fatimi. To je točno 100 godina od događaja koji su imali velikog utjecaja na vjernike. O gospinim porukama iz Fatime razgovaramo s doktorom Fra Josipom Šimićem. Fra Josipe Šimiću, hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Hvala i vama i srdačan pozdrav svim vašim gledateljima. O čašćenju blažene djevice Marije svjedoče mnoga svetišta u svijetu i kod nas. Zašto je Marija potrebna crkvi? Pa ja bih najprije rekao da je kršćanski puk od prvih stoljeća Mariju častio u pučkoj pobožnosti, u liturgiji i u teološkom promišljanju. Častio je kao blaženu djevicu Mariju, dakle djevicu, častio ju je također kao onu koja je začeta bez istočnog grijeha, kao onu koja je dušom i tijelom uznesena na nebo i kao majku crkve, a proglasio je kao majku crkve Pavao VI 21. studenoga 1964. godine. Imamo i mnoštvo drugih naslova, neki nisu od crkve definirani, na primjer kao suotkupiteljicu ili kao posrednicu svih milosti. I valja reći da u našem hrvatskom pučkom pobožnom razmišljanju imamo mnoštvo, preko 800 različitih titula kojima kršćanski puk časti Mariju. Ja bih samo spomenuo jedan naslov koji imamo mi Hrvati, a imaju ga također i Poljaci. Hrvatski narod časti Mariju titulom kraljica Hrvata. Poljaci to čine titulom Królowa Polske, dakle isto kraljica Poljske. Mnogi narodi, posebno oni latinske kulture, znači Latinska Amerika, Filipini, Španjolska, Italija, Portugal, imaju također mnoštvo izraza ili titula kojima časte blaženu djevicu Mariju. Kada govorimo o svetištima, razumljivo da su ona nastala upravo na temelju čašćenja blažene djevice Marije, pa u Europi imamo mnoštvo poznatih marijanskih svetišta, a različiti su uzroci njihova postanka ili nastanka, to su ponajprije ukazanja, zatim pomoć Marije u vrijeme velikih ratnih ugroza, u vrijeme također epidemija i drugih prirodnih katastrofa, pronalazak izgubljenih marijinih slika, sličica ili kipova koji su duže vrijeme bili izgubljeni, zatim oni koji su se spasili čudom nisu izgorili onda kada su crkve bile poharane požarima. Ovdje se možemo također prisjetiti kako su kršćani u vrijeme bitke kod Lepanta, gdje je slabije kršćansko brodovlje pobijedilo daleko jače tursko brodovlje, molili krunicu na preporuku Svetog Oca, a također i naših branitelja koji su s krunicom išli u borbu za slobodu. Još bih spomenuo da su nekada također marijanska svetišta nastajala, i ne samo marijanska, donošenjem relikvija ili svetih predmeta iz svete zemlje. Na drugom Vatikanskom saboru Marija je promatrana ponajprije kao ona koja je uz Krista, dakle njena uloga je promatrana uvijek kroz ulogu Krista u dijelu spasenja. Zatim, Marijovo tajstvo crkve kao ona koja nas vodi, koja pred nama moli, koja nas potiče na predanje Kristu. Drugi Vatikanski sabor je govorio također o Marijinoj suradnji sa presvetim trojstvom općenito, sa Duhom Svetim, o Mariji kao majici Isusovoj, majici Spasiteljovoj, već sam rekao majici crkve, jer je proglašenje Marije kao majke crkve bilo u okviru sabora, ali je spada u čiteljstvo Pavla VI. O Mariji kao novoj Evi, službenici gospodnjoj, bezgrešnoj, punoj milosti i svetosti, vazda djevici, i još imamo mnoštvo drugih naziva o kojima bismo mogli progovoriti. No, kratko zaključit ćemo ovaj prvi blok. O Mariji govorimo kao onoj koja je uzor u vjeri, koja je ponizna službenica gospodnja,
predmoliteljica, kao brižna majka crkve. Majko sveta, djevo čudesna, ogledalo duha, ljepote zrcalo. Nastani se i budi među nama, pozovi nas na gozbu svoga si. Prošlo je 100 godina od Gospinog ukazanja u Fatimi. Taj transcendentalni događaj izbio se 13. svibnja 1917. Gospa se ukazala 6 puta i svoje poruke prenijela malim pastirima. Kako je to bilo? Odmah na početku naglašavam da se sva ukazanja i objave nakon Krista trebaju promatrati kao privatne. I kada se sam Krist ukazuje i njegova majka i sveci i anđeli, te da ih crkveno učiteljstvo može prihvatiti, a i ne mora. Prema nekim proučavateljima marijanskih ukazanja, samo marijanskih ukazanja bilo je do 900 u ove 2000 godina kršćanstva. Kada govorimo o fatimskim ukazanjima, govorimo o gospinim ukazanjima u Cova Deiria, u župi Fatima, vidiocima Luciji dos Santos, Franji i Hijacinti. Gospinim ukazanjima 1917. prethodila su 3 ukazanja anđela koji se predstavio kao anđeo mira u 1915. i 3 u 1916. To anđelovo ukazanje treba povezati sa štovanjem anđela čuvara Portugala, koje se sačuvalo sve do marijanskih ukazanja, a koje se slavi od 1340. godine, kada je kralj Alfons IV. Pobjedio Maure u čuvenoj bitci kod Salada. Jer treba znati da je i Portugal, kao i cijela Španjolska, kao i jug Francuske, bio jedno vrijeme pod vlašću Maura. Gospa se u Fatimi ukazala 6 puta, od 13. svibnja do 13. listopada. 5 ukazanja je bilo točno na dan 13., a ukazanje u kolovozu bilo je 19. A razlog je bio taj da su vidioci 13. listopada 13. kolovoza, 1917. bili odvedeni u Vila Nova de Uerem i tamo su bili ispitivani od građanskih vlasti. Valja spomenuti da se tada u Valinjosu 1917. 19. kolovoza gospa ukazala Luciji i Franji i Franjinu bratu Ivanu. Hijacinta ili Jacinta nije bila za vrijeme tog ukazanja. Na posljednjem ukazanju 13. listopada 1917. okupilo se oko 70.000 vjernika i tada su svi mogli vidjeti ples sunca ili igru sunca, to je jedan vanjski znak, dakle, koji je popratio ta ukazanja. Možemo reći da su ova ukazanja katolicima u Fatimi i u cijelom Portugalu bili Božji dar i znak s neba u teškoj situaciji, u teškoj političkoj, protucrkvenoj i protukatoličkoj situaciji i protukatoličkom raspoloženju. Gospa se, još to moramo dodati, sestri Luciji dos Santos, koja je postala karmeličanka, ukazala još 3 puta. To je bilo 2 puta u samostanu Ponte Vedri u Španjolskoj i jednom u samostanu Tuj u Španjolskoj. Ukazanja u Fatimi priznao je mjesni biskup 1930. ili možda je bolje reći prihvatio. 1931. portugalski biskupi su posvetili Portugal prečistom srcu Marinu ili bezgrešnom srcu Marinu, a 1942. godine papa je to učinio s cijelom crkvom. Valja znati da je o tome u ukazanjima govorila Blažena Djevica Marija. Papa Pavao VI. Hodočastio je u Fatimu na 50. obljetnicu ukazanja 13. svibnja 1967. godine. 12 godina kasnije, 10. srpnja, tamo je hodočastio i kardinal Luciani. U Fatimu je 3 puta hodočastio sveti Ivan Pavao II. Najprije je hodočastio 1982. 12. i 13. svibnja, godinu dana nakon neuspjelog atentata, da zahvali za svoje ozdravljenje.
jer je Gospa u svojim tajnama, odnosno u objavi svojih tajnih vidiocima, govorila i o atentatu na biskupa u Bijelom, barem su tako to djeca shvatili. Onda je bio 1991. drugi put, također za obljetnicu atentata, 12. odnosno 13. svibnja, a treći put je bio kad je beatificirao Franju i Jacintu, 12. i 13. svibnja 2000. godine. 2000. godine također otkrivena je treća Fatimska tajna, koja je objavljena s komentarom Kongregacije za nauk vjere, a to je ovlašten od pape učinio kardinal Sodano. Fatimska ukazanja zanimljiva su ljudima jer se govorilo i govori o tajnama koje je Gospa povjerila vidiocima. Oko sadržaja Gospinih poruka, takozvanih tajni, bilo je različitih tumačenja. Što nam te poruke zapravo govore? Pa ja ću započeti riječima poznatog portugalskog povjesničara Joakima Verissime Sere, koji u 9. volumenu svoje Historije de Portugal 1989. godine piše sljedeće riječi. Ukazanja o Fatimi u Cova de Iria i ono jedno u Valinjosu izazvala su vrlo brzo pozornost svijeta i mnogih hodočasnika. Lucija je stupila u samostan i postala redovnica karmelićanka. Godine 1936. zabilježila je prvi dio svojih sjećanja, a 1941. drugi dio svojih sjećanja, koja su godinu dana kasnije objavljena. Ona u njima na široko opisuje ukazanja 1917. kao i ukazanja anđela dvije godine prije. Treću tajnu o kojoj se mnogo govorilo u prošlom stoljeću, Lucija je zapisala tek 1960. godine i u zapečaćenom pismu predala biskupu Leirije Fatime, koju je on onda predao papi i koja su otkrivena tek 2000. godine, kako sam rekao prethodno. Oko sadržaja Gospinih poruka, takozvanih tajni, bilo je različitih tumačenja i nagađanja i pitanja što nam zapravo te poruke govore. Fatimska ukazanjima su ljudima su bila silno zanimljiva, jer se stalo govorilo o tajnama koje je Gospa pokazala vidiocima. Vidioci su vidjeli viziju pakla, Gospa im je govorila o vraćanju Rusije i o posjeti Rusije bezgrešnom srcu Marinu. Ovo posljednje je Gospa im je navijestila 13. srpnja na trećem ukazanju. Prve dvije tajne sestra Lucija je opisala u svojem trećem i četvrtom sjećanju. No ljude je posebno zanimala treća tajna, koja je govorila o atentatu na biskupa u Bijelom, o njegovu poniženju i patnji, a to je posebno pogodilo vidjelicu Jacintu ili Hijacintu. A radilo se, kako se kasnije sve otkrilo, o atentatu na papu Ivana Pavla II. Gospa je zatražila od vidjelaca pobožnost 5 prvih subota s molitvom krunice i ispovjedi i pričesti, kao naknadu za grijehe nanesene njenom prečistom srcu. Spomenuli ste popratne pojave i sunce koje je plesalo, pa kako na njih gledati? Pa ja mogu reći ono što je stav crkve i što je, nazovimo tako, crkveno-teološki i teoretski i praktični pristup tim događanjima i spomenuti kako ljudi promatraju takve pojave. Neobične pojave koje nadilaze prirodne zakone, a koje često prate ukazanja i druge neobične događaje, ljude jako zanimaju, ljudi se oko njih okupljaju, ljudi o njima govore i razmišljaju, no treba naglasiti da takva događanja nisu nužno i nisu jedina potvrda pojave nadnaravnoga u ukazanjima. I crkva redovito ne prihvaća ukazanja i poruke koja ukazanja donose na temelju takvih događaja. Daleko važnije jest kako se predstavljaju osobe koje su se ukazale, Krist, Marija, sveci, anđeli, i koje zahtjeve te osobe koje su se ukazale stavljaju pred vidioce i pred cijeli puk Božiji koji se tu moguće okuplja na takvim događanjima. Posluhni glas, prikloni srce mi, svome djetetu, što
svoga rađaš, s križa daješ o svome sinu, majko vjerna, ne napusti me nikada. Koji je smisao Gospinog ukazanja u Fatimi? Pa ja bih rekao da se Gospa ukazala u Fatimi u vrijeme dotada najstrašnijeg rata na kugli zemaljskog, Prvog svjetskog rata, u vrijeme jakog i razmahanog antiklerikalizma, jakih revolucionarnih previranja, posebno u Rusiji, i općenito u vrijeme teške političke situacije u Portugalu, kako bi utješila i ohrabrila i uvjeri utvrdila svoju djecu kršćane, ne samo u Portugalu, ne samo u Europi, nego i u cijelom svijetu. Ukazanja, posebno ona marijanska, trebamo uvijek promatrati kao brigu za nas kršćane, brigu naše nebeske majke za crkvu, kao ljubav koju nam ona pokazuje, nastojeći nas utvrditi u vjeri i osokoliti u kršćanskom životu u tako teškim prigodama i nevoljama, i nastojeći da mi ne izgubimo vjeru i pouzdanje u Boga u tako teškim situacijama. Pobožnost prečistom srcu Marinu vuče svoje korijene upravo iz Fatimske poruke. O kakvoj se pobožnosti radi? Trostruki poziv Gospe Fatimske na naknadu za grijehe, na molitvu i na posvetu njenom prečistom srcu treba promatrati u kontekstu svega onoga što je ona rekla 1917. godine vidiocima i što je poslije rekla Luciji u ukazanjima u Pontevedri i Puju. Molitva, naknada za grijehe koji vrijeđaju Boga, Boga čovjeka Krista i samu Gospu, na prvi pogled mogu nam se učiniti kao tipični poziv na pobožnost bez poziva na društvenu vjerničku angažiranost. No, ona sve nas poziva na posvetu svome prečistom srcu. Živjeti kršćanski život u okviru posvete prečistom srcu Marinu znači da trebamo živjeti svjesni da svaka naša posveta, pa tako i ova, proizlazi iz one naše temeljne kršćanske posvete koju smo primili i prihvatili na našem krštenju kada smo ušli u obitelj djece Božije. Posveta srcu Marinu podrazumijeva i uvijek nam iznova doživlje u pamet i stavlja u srce posvetu Kristu koju smo primili i prihvatili na krštenju. Sestra Lucija ističe da je posveta Mariji samo dio posvete Kristu. Ostale činjenice, tajne i političke implikacije koje mogu pobuditi neko zanimanje nisu nevažne, no i bez njih ostaje ona karizmatska, proročka i pastoralna dimenzija Fatimske poruke. Kako danas promatrati poruke Gospe iz Fatime? U našem današnjem promatranju Gospinih poruka mogu nam pomoći riječi koje je na prvu obljetnicu atentata u Fatimi izrekao sveti Ivan Pavao II. Ponavljajući posvetu svijeta Majci Božoj. On kaže, to jest moli Mariju, izbavi nas od glada i rata, od nuklearnog rata, od samouništenja, od svih ratova, od grijeha protiv ljudskog života, od samog njegova početka, od mržnje i umanjivanja dostojanstva djece Božje, od nepravdi u društvenom, nacionalnom i međunarodnom životu, od olakog gaženja Božjih zapovijedi, od pokušaja da se iz ljudskog srdaca iskorijeni istina o Bogu, od grijeha protiv Duha Svetoga. Odjeci Gospinih poruka iz Fatime kod vjernika treba imati svijest o pozivu na obraćenje kako pojedinaca, tako i cijelih naroda. O zadaći crkve da neustrašivo svjedoči evanđeosku istinu i onda kada je mnogi odbacuju i gaze, kada više vjera nije u modi, to vrijedi za svakog pojedinog vjernika. Razumljivo je da se smije raspravljati, propitivati, analizirati, a ponekad i sumnjati kada je riječ o različitim ukazanjima. No to mora biti uvijek usmjereno na traženje istine i promatranje svih takvih događaja objektivno u svjetlu pristupa samog crkvenog učiteljstva i u smislu sukladnosti s vjerom svih tih fenomena.
Poruke, objave i pozivi Gospe u Fatimi i na drugim mjestima jesu i ostaju nakon prihvaćanja od strane crkve privatne objave, jer je službena objava završila s uzašašćem Isusovim, ukazanja Krista, Gospe i svetaca i sve druge objave, točnije zahtjev da kao kršćani živimo sukladno Evanđelju, trebaju za nas biti poticaj da naš kršćanski život živimo sukladno Evanđelju, iako uvijek ostaju na razini privatnih objava. Djevo Marijo, Božja Majko, mira kraljice, radost na rodiljo, ti go moliš, klanjaš se u meni, mi srcu da isprosiš, u meni sina rodiš, ti go moliš. Na samom kraju, molim vas, uputite savjet. Kako gajiti zdravu pobožnost prema Blaženoj Djevici Mariji? Sažeto rečeno, dobra djela, posebno obraćenje, osobna pokora, ljubav prema pastirima crkve, prema braći i sestrama u vjeri i hrabro podnošenje nepravdi, poniženja, a ponekad i progonstava, možemo podnijeti jedino u Kristu koji nas krijepi, kako kaže sveti Pavao. A iz toga onda proizlazi da u pobožnosti prema Blaženoj Djevici Mariji, kao onoj koja je na najbolji mogući način ostvarila predanje Bogu i posvećenost Kristovu djelu otkupljenja, sljedeći njen primjer otvorenosti poticajima Duha Svetoga, možemo gajiti zdravu pobožnost ne samo prema njoj, nego i prema osobama Presvetog Trojstva, a uvijek otvoreni poticajima Duha Božjega. Fra Josipe Šimiću, hvala vam što ste nam u 100. obljetnici ukazanja Gospe u Fatimi otkrili što se zbilo te davne 1917. i u Marijinom mjesecu svibnju predstavili kraljicu Krunice. Hvala lijepa vama, Varaždinskoj biskupiji, svima onima koji će gledati ovaj televizijski prilog, a ujedno hvala i Varaždinskoj televiziji koja je došla čuti, snimiti i prenijeti poruku Majke Božje Fatimske i nama u Hrvatskoj, a evo posebno u Varaždinskoj biskupiji. Još jednom srdačan pozdrav svim gledateljima i gledateljicama. Do sljedećeg susreta, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Tiho moliš, klanjaš se u meni, mi srcu da isprosiš, u meni sina rodiš, u meni sina rodiš.